pripremimo. Bit će tamo vode. Ali mi možemo naše čaše uzeti. Senka ne brini, ja su sve sredi. Servus! Kaši? Za pet. Jeli? Vidim te kako reklamiraš tamo. Da. Neke. Prelevizijske. Krasno. Krasno. Karijeri.
dok se u Zagrebu krila i radila kao Šveja, njemačka glumica Tila Vivijek, Nevenka Maras, buduća prvakinja Hrvatskog pučkog teatra Nela Ježišnik, radila je na Zagrebačkoj pošti u Jurišićevoj ulici. Gospođa Divije o tim je danima napisala mnoge stranice, sada o njima svjedoči na svoj način gospođa Ježišnik, koja osim dara za glumu ima i dar za pisanje, pa i crtanje, što se dobro vidi iz ove raskošno ilustrirane knjige. Naime, ovdje u teksta knjiga donosi i 100 ilustracija, od kojih je većina napravljena rukom same autorice. Pa vi koji to ne znate, vidjet ćete da je gospođa Ježić i vrlo da provit crtač. Glumičina sjećanja vraćaju ili odvode čitatelja i u posljeratne godine, kada počinje kazališni estradni uspon gospođe Ježišnik. Putovanja, predstave, priredbe, susreti s publikom u kojoj su nerijetko sjedili najmoćniji ljudi tadašnje Jugoslavije, pa i sam doživotni predsjednik partije države Tito. Memoari koji se čitaju s uzbuđenjem mjerljivi su samo s razdraganošću kojom su ljudi nekad pratili nastupe kerenkupovskih likova koje sam već spomenuo, Marice Hrdalo i Tetke Vikače. Žensko pismo na razini Irene Vrkljan, Dubravke Ugrešić i Julijane Matanović. Prvorazredna literatura. Nela Ježišnik danas živi u svojoj kući u Opatiji, kao djevojčica je gladovala na Opatijskom trgu na Trešnici u Zagrebu. Knjiga je tiskana u Grafičkom zavodu Hrvatske u Zagrebu, a naslovnicu je kreirala Rozana Blažeković-Babić. Knjiga je izašla u biblioteci Hrvatski panoptikum, u kojoj objavljujemo knjige memoara, dnevnika i ispovjednja. I rekao sam da će za mnoge biti otkriće crteži koje je sama autorica napravila i koje objavljujemo u ovoj knjizi. Za mnoge će biti otkriće uopće ova knjiga, jer ona svoju autoricu predstavlja u svijetlu u kakvom se ona do sada nije predstavila. Malo prije mi je ispričala, neposredno prije ove priredbe, novinarka ju je pitala koja je po redu ovo njezina knjiga. Ovo je prva njezina knjiga i za sad jedina, ali tako vjerojatno neće i ostati, jer ova knjiga među ostalim i budi znatiželju o onome čega u njoj nema. Ovo je naime pretanka knjiga da bi gospođa Ježišnik ispričala sve što joj se u životu dogodilo. Mnogo toga ne samo ona, nego i nitko od nas nikada neće ispričati, ali ja mislim da ima puno još toga što bi gospođa Ježišnik mogla ispričati i što bi čitatelje zanimalo, pa ćemo o tome razgovarati kako smo se već dogovorili kad se malo slegne oko ove knjige i kad vidimo kako će imati ova prva knjiga. S nama, osim gospođe Nele Ježišnik, je ovdje i ljubica gospođa Zdenka Hemšak, koja će pročitati jedan odlomak iz knjige, i kazališni kritičar gospodin Igor Mrduljaš, koji će o knjizi govoriti. I prema onom kako smo zamislili, sada će vam gospođa Hemšak pročitati ulomak iz knjige pod naslovom Mamina kafa. Mamina haljina. Proljeće puno mirisa, peludi bagreva i jorgovana, ptice se raspjevale od jutra do mraka. Polako se skida teret zimske odjeće, pa su već ruke i noge slobodne od ličke vune, a i teški mariner kaputi gotovo odbačeni. Mjesec je svibanj koji je negdje uz more na jugu puno topliji, ali mi u lici dobro prismrzavani snijegom i ledom, osjećali smo se i uz ovo naše svibanjsko sunce kao u Africi. Sjećam se da smo svi dobili nove gumene batine čizme,
one crne koje su se sjajile kao da su od lak kože ili namazane uljem i ponosno smo ih pokazivali. Ali najbolje su nam bile da u njima gacamo kroz loptice još uvijek otapajućeg snijega. I tako jednog popodneva, kad su već zazujale pčele, pa je kao preko noći zatoplilo, stiže pred naša ulazna vrata i to ona za nepoznate i goste, neki muškarac 40. godina u crno odjeven i sa šeširom na glavi. U svakoj ruci nosio je povići odozgovani kovčeg, a kada mu je mama otvorila vrata, on jedan spusti na tlo, skine šešir i kaže: "Klanjam se, gospođo, ja sam trgovački putnik. A ako imate želju pogledati najnovije proljetne dezene, sirove svile, rado ću vam ih pokazati." A naša sirota majka uvijek u nekim umašćenim kućnim haljinama sigurno željela nešto novo od odjeće za sebe, no te su se želje uvijek realizirale u novoj odjeći za nas šestero ili uskoro osmero. Njezine su lijepe zelene oči zasjale, pa je otvoriši širom vrata rekla: "Dođite da pogledamo ima li što za mene." Začas je po velikom kuhinskom stolu na kojemu se nalazilo veseloga dezena stolnja pod linoleuma, obrisavši ga prethodno krpom da se ne zalovi kakav komad kruha pod sirovu svilu, dopustila mu je da otvori kovčeg, spusti materijal bež boje i sa velikim i lijepim ljubičastim, s velikim lijepim ljubičastim perunikama, tako da sam ja pomirisala svilu. Tako su bile ujedljive. Majka je bila oduševljena. Stavila je taj materijal koji je bio odrezan za haljinu odrastloj ženi pred sebe i ušla u sobu da se njime pokrivena ogleda u zrcalu. Sva osarena pitala koliko košta, a trgovački putnik je već znao da je roba prodana. Pamtim da je to bila dosta jeftina roba. Premda je djelovala raskošno, sjajila se, igrala pred očima, a pomalo i šušketala. Drugi dan, naša je mati već sjela za svoju šivaču mašinu i igla je poletjela po perunikama. Bila je to njena najljepša haljina, kako je pamtim. Sašila je po ondašnjoj modi, a to je bilo duboki izres oko vrata, baoš rukavi, princes kroj sa bogata tri volana. Mi smo je gledali kao u čudu, jer je u toj haljini odjedno pokazala da je kao mlada djevojka morala biti vrlo lijepa. Nije ona ni tada bila stara, imala je samo 35 godina, no od brojnih poroda i mukotrpnog života ruke su bile stare i starije od nje same, prilično istrošeni zubija i ponešto je bila punija. Kažem, ta prelijepa cvjetna haljina, šuštava i volanasta, a koja se izgleda dopala i našem uvijek zamorenom ocu, jer joj nije predbacio rastroštost, nego je samo škrto konstatirao: "To ti je najljepša roba, a sad je nosi dok je ne izdereš." Nije još gotovo. To sam imitirala oca, od prilike. Jesi ti zadovoljna da glumim oca? No, ona je čuvala tu haljinu samo za nedelju. Tako su u otočcu te sitne radosti sve nas zadovoljavale i nismo imali neke naročite potrebe da se izjednačujemo sa vrlo bogatim trgovcima, čije su supruge i kćeri tjerale ne samo beogradsku i zagrebačku, nego bešku, čak i parišku modu. Sjećam se nekih čujića iz gornjeg grada koji su svake nedelje u punom broju muž, žena, tri i kćeri dolazili u crkvu i svaki put izveli modnu reviju za vjernike. Sjećam se tih triju djevojčica od 10, 7, valjda 5 godina, prekasno počešljani s golim tvrdim mašnama u kosi, a svaka je bila druge boje,
te isprisirane suknjicama, skupocijenim bluzama, posebno uočljivim kaputićima od razdobojne čoje, punima nekakvih malih zrcela, kožnih našivaka i svilenih resica. Naravno, uz obavezne bijele dokoljenice i lakirane cipelice. To su bili dometi otočca, a koji su se pokazivali uglavnom samo nedjeljom, ili pred crkvom ili pred hotelom. Osim divljenja, ne sjećam se da je bilo zavisti. Kao što sam to kasnije u životu sretala. Neki su zavidjeli meni, a bome sam i ja zavidjela mnogim drugima. Ostali koji su zainteresirani za knjige, uključujući i sve brojne prijatelje gospođe Eržišnik, za njih smo pripremili jednu popularnu cijenu. Ja ih molim da zato imaju razumijevanja, jer kad bismo mi kao nakladnici knjige dijelili, onda bismo istog časa propali i ne bismo mogli objavljivati ovako neke knjige. Sad je na redu kazališni kritičar gospodin Igor. Trgovačke žalopojke, sad bi trebalo govoriti o umjetničkim vrijednostima knjige, ne? Nije lako. Naime, meni je vrlo drago što sam uopće danas u prilici počašćen ponudom da kažem nekoliko riječi o knjizi zapamćenja gospođe Nele Ryšnik. Prvo zbog toga što sam ja dobar dio svoga života živio s gospođom Nelo, ali naravno treba shvatiti doslovno, nego kao njezin poštovatelj, gledatelj i obožavatelj. Ne samo ja, naravno, nego svi koji su stariji od mene i nešto mlađi od mene. Gospođa Nela je naime, svi, barem vi ovdje koji ste danas došli, znate fenomen hrvatskog glumišta. Ja insistiram na tome da se radi o fenomenu hrvatskog glumišta, ne hrvatske estrade, jer barem oni koji me malo bolje znaju, znaju da sam cijeli svoj radni vijek proveo i provodim još uvijek, zastupajući zapostavljene vrste hrvatskog kazališta, braneći one koje odista treba obraniti od mrzovolje, zlobe i zločestoće akademske kritike i teoretičara naših koji ocjenjuju sve što ne spada u olimpske visine. Vi znate, ja sam napisao knjigu o zagrebačkom kabareu, a ovo što je radila gospođa Nele Ryšnik u drugom dijelu svoje karijere, dakle one kada prestaje njezina takozvana akademska kazališna karijera, je nešto što stvarno spada u fenomene koje je vrlo teško opisati, koje zapravo niko do sada nije niti pokušao opisati. Moram priznati da sam se nadao u njezinim memoarima pronaći znatno više građe, pa se možda i poduhvatiti tako zahtjevne pionirske zadaće, ali eto, ovo su zapravo memoari koji opisuju cijeli, pokušaju uhvatiti u skupicu riječi cijeli njezin život i našlo se zapravo malo mjesta gdje se gospođa Nela odlučila za malo prostora poklonivši upravo o tom najblistavijem dijelu svoje karijere, u kojem je ona odista postala pojam i fenomen u hrvatskom javnom životu, a naravno i u kazalištu. No, ipak je dužnost mi je reći da se knjiga bavi nečim što je ne samo kazalište, nego naš život i život nje i njezine generacije, tako da je cijela prva polovica knjige posvećena njezinom djetinjstvu i djevojaštvu, koje je većim dijelom provedeno u Otočcu, jedno je idilično i zapravo, kako sam ja uspio shvatiti iz njezinih zapamćenja, u jednoj idiličnoj atmosferi i ugođaju, njezin otac je bio kraljevski dočasnik, kasnije hrvatski časnik, zaglavio je naravno na Bleiburgu, što je sudbina većine hrvatskih časnika bila, i ta priča, taj prvi dio njezinog života, jedan od njezinih života, ako hoćemo se pozvati na podnaslov ove knjige, spada u nešto što se može nazvati lirskim stranicama ovih zapamćenja, ovih memoara. Mislim da je ta slika koju ona stvara u svom djetinjstvu naravno pomalo idealizirana smotrišta godina kada se ta knjiga piše i svima nama su naša djetinjstva sigurno vjerojatno znatno ljepša i manje gruba nego što su odista bila. Međutim, nimalo ne zanemaruje ni mračnije strane tog svog dijela života, tako da se te stranice odista čitaju sa uzbuđenjem od smrti njezinog brata, malo Slavka, pa do mnogih drugih zgoda i nezgoda koje prate to njezino djetinjstvo.
ono što moram priznati mene osobno, a ja se nadam da će i vas posebno privući, to su godine rata, Drugog svjetskog rata, njezinoga života u Zagrebu, koji onda postaje naravno poprištem ulaska partizana, osloboditelja i zapravo najstravičnije stranice ove knjige koje bi morale vjerojatno biti puno opširnije da bi zadovoljili ne samo moju znatiželju, nego i znatiželju mnogih drugih, su upravo stranice koje se odnose na prve poratne godine. Ja inače mislim da bi knjige u kojima ljudi oživljavaju sjećanja na to razdoblje, dakle razdoblje NDH u Zagrebu i razdoblje prvih poratnih godina, moralo zapravo privući pozornost nakladnika, jer će, bojim se, ostati potpuno iskrivljena lažna slika koju smo svi mi, rođeni poslije Drugog svjetskog rata, dobili u školi, u ideologiji jednog režima koji se oslanjao na laž. I ja sam, pišući većinu svojih knjiga, to se sjeća gospodin Bobi Maroti, mnoge koje sam gnjavio, inzistirao da mi što više ispričaju kako se žive od ove rata u Zagrebu, jer ono što smo mi zapamtili, odnosno saznali od naših učitelja, novinara i književnika, je jedna potpuno iskrivljena slika. To je bio grad zločina, grad progona Židova, grad progona Srba, grad u kojem se ništa drugo nije lijepo moglo dogoditi. Međutim, i ova knjiga svjedoči o tome da naravno nije bilo tako, da je to bila jedna lažna indoktrinirana slika koja je služila režimu koji, nadam se, ipak propao barem u većini svojih karakteristika i obilježja, sa natrupama koje se koji danas pojavljuju. A i ove poratne godine koje govore o tome što se događalo kad su konačno osloboditelji ušli u ovaj grad, kad ona opisuje stravične situacije koje ona doživljavala kao majka maloga djeteta u obitelji koja je imala tri hrvatska branitelja od kojih se ni za jednu sudbinu nije znalo, pa se jedan konačno pojavljuje potpuno ruiniran više nego biljka. Dakle, te stravične stranice na Trešnjevci prvih poratnih godina 1946-1947. su najdramatičnije stranice ove knjige i vjerojatno najdramatičnije stranice života gospođe Bežišnik. Posebno vam skrećem pozornost, pa mi se čini da su one važne upravo zbog onih koji ne znaju kako se i što se tada događa. A bojim se da nikad neće ni saznati ako nitko od onih koji su bili suvremenici toga doba ne progovori ovako kao što je progovorio gospođa Bežišnik. Manje nego što bi trebalo, kažem, po opsegu, ali ima prilike za drugu knjigu. No, ovo što se odnosi na kazališni život je za mene pravo otkriće, jer nekoliko natuknica koje ona spominje, sjećajući se svojih susreta i rada sa Brankom Gavelom, su za mene pravo otkriće. Recimo, nisam znao da su neke predstave skinute jer su se dva glavna junaka glumca posvadila do te mjere da se predstava nije mogla dalje odigrati, da je recimo gospođa Noja Rešnik vodila sudski spor da bi dokazala da je tumačeći ministricu u Nušićovoj komediji, gospođa ministarka, da je ona zapravo bila u pravu, a uprava kazalište htjela skinuti predstavu koja je silno veliki uspjeh doživjela u publike, ali su se očito neki pobunili da je malo predrastično prikazana ta srpska junakinja komediografska, jer da je gospođa Nerešnik napravila grubom, balkanskom, divljom i neuglađenom, kako misle oni branitelji koji su mislili da gospođu ministarku treba igrati kao gospođu, recimo, Kasteli Glempa ili nešto slično. I predstava je skinuta s repertoara, premda kaže gospođa Nela da je ona bila izvrsna u toj ulozi i to kažu i sudionici i svjedoci toga vremena i svi se sjećaju koji su bili na toj predstavi i znaju da je to bila velika predstava, za razliku recimo od predstave koje se ja sjećam, a koja je bila odista sramotna za hrvatsko glumište, a to je bila ona predstava, ako se sjećate, 80. godina za vrijeme intendanture Fadila Hadžića, kada je doveo Dorića, beogradskog gledatelja, koji je u neobaroknom portalu Hrvatskog narodnog kazališta sagradio dva naša na WC-a sa onim izrezanim srcem s lijeve i desne strane, kada je kolegica Branka Čitković igrala to gospođu ministarku i cijela ta predstava bila uvreda za hrvatsko kazalište. Ta predstava sigurno nije bila onakva kakva je bila ona koja se 50. godina napravila i zbog koje je gospođa Nela morala voditi sudski spor da dokaže da je bila u pravu. To je jedini primjer koji ja uopće znam da je glumac vodio sudski spor da bi opravdao svoju kreaciju. No, ono što je zapravo zapanjujuće u životu i sudbini i karijeri gospođe Nele Ržišnik je upravo činjenica da se ona odrekla sjajne kazališne karijere i u HNK i kasnije kao suosnivačica dramskog kazališta Gavela, onda Zagrebačkog dramskog kazališta, da je dakle sve ostavila to što je moglo dovesti do prvakinje hrvatskog glumišta, kako obično volimo reći, i da se posvetila nečemu što se nije nikako ni u ono doba, pa bok meni danas, držalo kazalište. A to je ono što mi zovemo estradom, što zovemo njezinim nastupima, što zovemo životvorenjem dvaju likova koji su zapravo bili glasom naroda, a to su bili Marica Hrdalo i teta Ikača.
dakle lički i zagorski ovaj, model koji je zapravo bio fenomen zato što je imao potporu jednoga medija koji je ono doba vladao zapravo medijskim prostorom, to je bio radio. Vesele večeri koje su se nedjeljom u 20:30, čini mi se u 20 sati emitirale na takozvanom zajedničkom jugoslavenskom programu, te su emisije toliko privlačile slušatelja da se danas ne mogu usporediti čak ni sa milionašem koji vjerojatno po gledanosti vodi na programu Hrvatske televizije. To je bilo doba kada su se vicevi iz tih emisija prepričavali na ulici kao što se danas prepričavaju vicevi o Muji i Tasi ili slični vicevi, a s druge strane njezini nastupi tada na pozornicama koje su bile ne samo ovdje po ovom južnoevropskom ili ako hoćete balkanskom prostoru jer je nastupala naravno i s druge strane, nego po cijelom svijetu jer je gospođa imala bezbroj vjerojatno nastupa. Pitanje je ili uopće išta od toga registrirano i zabilježeno, hoće li ikad moći biti moguće rekonstruirati to razdoblje njezinog bavljenja kazalištem i javnim nastupima. Nastupala je za naše gastarbajtere od vjerojatno sjeverna Afrika do južnog pola, od čega su neki dijelovi zapisani u ovoj knjizi. Ja osobno mislim da se, dakle, kao što sam rekao i na samom početku, akademska kritika bezobrazno i potpuno neopravdano odnosi prema tom fenomenu, ne samo kod gospođe Đelešić, nego u cijelom nizu drugih slučajeva, glumaca koji su bili glumci apsolutno provjerene kazališne vrijednosti, koji su jednostavno odlučili tražiti svoju publiku. Publika koja dolazi na predstave u Hrvatsko narodno kazalište ne znači da nije isto tako bila publika koja je itekako svake nedjelje slušala Veselu večer i koja je dolazila na nastupe gospođe Nela na estradnoj pozornici. Niti se može smatrati da su njezina ostvarenja ovih dvaju likova nešto što, recimo, sramoti kazalište. Što više, Pučko kazalište, kako obično volimo reći jer uvijek tražimo nekakve ladice, je kazalište koje jedino ima zapravo opravdanje u cijeloj povijesti svjetskog kazališta. Na koncu, Bertolt Brecht, koga nikako ne možemo smatrati zabavnim piscem i koji je meni antipatičan pisac i zbog ideologije i zbog dramaturgije, je rekao da se kazalište može svega odreći osim da bude zabavno. Tu rečenicu naravno niko od Brechtijanaca neće citirati jer umanjuje njegovu veličinu i njegovu grandioznost u akademskim krugovima, ali kazalište koje nema svoje publike i koje nema odjeka u svojoj publici ne može biti dobro kazalište, makar ga potpisivali Shakespeare i Brecht zajedno. Prema tome, ja osobno mislim da je ono što je gospođa Nevarišnik desetljećima predstavljala u hrvatskom glumištu, koja za mene nije dakle ograničena samo na HNK, na ITD i na ova znamenita kazališta, predstavlja odista jednu jednako ostojnu i jednako vrijednu vrijednost kao što su i bilo koje druga kazališna predstava i bilo koji drugi kazališni nastup. Naravno, ja sam osamljen kao i svi oni koji su voljeli gledati nastupe gospođe Nele. Jednog dana ćemo možda uspjeti to i dokazati nekako na papiru i na neki način unatrag uzveličati ono što je gospođa Nele Erešnik značila svima nama i svima koji su je bili draga i vjerna publika. Ja mislim svakako da je beskrajno važno da je gospođa Nela napisala ova svoja zapamćenja. Mislim da mi je vrlo drago da je to izašlo upravo u ovoj knjižnici i upravo kod Josip Pavečića. Ja se nadam da će izaći druga knjiga koja će zadovoljiti onaj dio znatiželje koji nije mogla zadovoljiti u ovom svojoj prvoj knjizi koja je nastojala obuhvatiti cijeli svoj život. Ono što na kraju želim reći, osobito poštujem udjel gospođe Nele Erešnik u Domovinskom ratu i ono je svemu što je činilo za Hrvatsku i za Hrvate nakon 90. godine, jer je on možda još dragocjeniji nego što je bilo ono kad nas je oduševljavala zafrkavajući pred Titom neke rečenice govoreće koje sigurno nisu mogle biti izgovorene ni od mene, ni od bilo koga drugoga. Ona je mogla sebi to dopustiti po uzoru na dvorske lude iz nekadašnjeg Srednjeg vijeka koji se danas veličaju, ali i dvorske lude iz komunizma su bile mnogo, mnogo teži od primjenih slučaja. Evo, hvala vam na strpljivosti i ispričavam se što sam vas. Htjela bi zapravo zaboraviti na te moje rođendane,
I odlučila sam da sada brojim od 100 prema natrag, a u ovom času imam 19. Bravo. Ja predlažem gospođi Jeržišnik da slavi samo imendane. Kako ima tri imena, Marija, Nevenka, Nela, može tri puta godišnje slaviti. Može, ima još imena. Dakle, sada ćete čuti samu autoricu zbog koje smo se svi i sakupili danas. Malo sam izgubila dobar glas, sve to od tog velikog rođendana. Zatim malo loše i vidim, jer imam neke takozvane stavačke mrene, jeli? Ali potrudit ću se da si budem slična iz nekadašnjeg dana. Kako je gospodin Mrduljaš završio sa dvorskom ludom, koja je mogla i samom velikom vječnom predsjedniku drugu Titu reći što šta, ja bi sad pročitala kako sam pobjegla maršalu. Nekoliko godina prije smrti Tita, njegovi su brojni, da ne reknem bezbrojni generali, njegova vjerna supruga Jovanka i vrlo bliski drugovi poslali na Plitvička jezera u Ličku kuću te mu priredili veličanstven doček za dan armije. Lička kuća bila je pretvorena u neke kućice slične saču ili visećim vrtovima. Sve kao neki balkon do balkona, a na njemu crvena zvijezda te ime sela iz kojega potječe general domaćin koji je kao u teatru iz lože imao pogled na glavnu scenu na kojoj je Tito bio protagonist. To je bio stol veličanstvenih dimenzija do posljednjega mjesta načička najvažnijim drugovima, a malo dalje od stola gorjela je valjda partizanska bakra na kojoj se na ražnju okretao poveći prasac. Već dobivao zamavne zlatno smeđe korice i generalima je, pošto su bili gore, do nozdrva dopirao divan miris pečenja, ali onima dolje bile su bliže viljuške i nože. Ja sam trebala nastupiti neposredno prije ručka, a koji je morao biti serviran negdje oko 14 sati. Tito, Jovanka i svita, naravno u pratnji generala, šećući su obišli valjda sva Plitvička jezera, a da su se kojim slučajem vozili u nekoj manjoj brodici pa se potopili, isplivao bi sav narod i spasio se. Kako kaže jedna banalna šala. Ali svi su stigli na broju i svak na svoje mjesto. Užurba, elegantni konobari koji su tako odudarali od Iličkoga ražnja, krumpirovi kolica i kiseloga kupusa, a koje mi Ličani do dana današnjega slavimo kao najveće delicije i nudimo svima, gubernatorima, diktatorima od Napoleona do Franje Josipa, kralja Aleksandra, pa eto i Tita. I svi su oni oglavajući lopatice ili podreplje prasca, bivali sve raspoloženiji i prepuni obećanja. Za sada se za stolom čavrljalo. Čula sam već dobro mi poznati Tito glas koji je pričao neku zgodu u vezi sa Jakovom Blaževićem. Ha, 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 ha,
Rice i onih deseta kličkih generala od Ozgo, ali iz Donjeg Lapca, Čitluka, Gračaca, Divosela i ostalih ljivičkih sela 105% nastanjenih Srbina. Točno u 13.45 izašla sam preodjevena u tetku ikaču iz našega automobila koji smo parkirali pokraj velikog i modernog sanitarnog kombija u kome sam sve o njegovoj u upotrebi saznala od dva Titova dežurna liječnika, jer, kako rekoše, starije pri kraju. Došli su iz osiguranja po mene, dopratili me do ulaza u bome prilično zagrijanu, iako i golemu prostoriju, u kojoj se i dimilo, pa sam pomislila, pa i nije taj stari baš tako pri kraju. Kada sve to uz jutarnje šepanje po Plitvicama može izdržati. Usto se i zabavljati te očekivati lički i za medvjeda kaloričan ručak. Zadržavalo me nekoliko ruku, ne znam čije, potezali su me za onu moju nošnju i torbu, gotovo mi vičući, ne još, ne, ne još, ne. E da bi me u jednom času, kad su me muzičari najavili, bubnjarskim dušom i pompoznim riječima, a sada legenda jugoslavenske šale, drugarica Nela. Na to su me isti koji su me do malo prije zadržavali, odgurnuli u prostoriju, i ja sam kao iz katapulta uletjela sa onih 7 brojeva većim opancima, u istinu posrućući, a što je vazduh valjda izazvalo dodatni smijeh i raspoloženje moćnika, vlasti i vladara, onih istih koji su trenutno onako nasmijani, postajali okrutni ubojice i svoju bi mater u crninu zavili. Ali to su misli koje su mi se kao vinske mušice muvale glavom dok me moja profesionalnost bez zadrške vodila u blizinu. Znam da sam se za taj nastup vrlo dobro pripremila i počela sam ga pozdravljanjem generala i anegdoticama iz nekog od njihovih brojnih doživljaja, što me je odmah podiglo na onu vruću razinu moga kazivanja, sličnu onoj vrućega rasca na ratu. A onda sam se obratila mojem sad već bliskom poznaniku Titu i njegovo Jovanki, ne sjećam se više kojim točno riječima, ali kroz paljevinu i dim, kroz miris zelja i kapule, kroz žamor i smijeh, orili su se nečuveni aplauzi. Na kraju je Teresa još podigla temperaturu nakon mojega nastupa, pa je na moju poantu odmah zapjevala od Varda na Šmadu Riglava. Našto sam se ja malo zaustavila i dobacila joj, čuj malo, a gdje je moja Gacka i Velebi? To bi bilo jedan dio i još jedan jako dugačan, a to ćete pročitati. I bilo je takvih iz nastupa podosta, jer ja ne znam šta se dogodilo tome moćniku koji je pokretom malog prsta likvidirao naše neke ljude koji su bili politički prozvani, ne, da je on se jednostavno zaljubio u moj način kazivanja, jer je on bio zaista tako
to još nisam riješila, ali gdje god je on bio, kad se god negdje našao, mene su tražili svi od CK, Udba, Kos, ne znam, Ozna i ko je još postojao, Tito želi da nastupi Nela. I kad je u Crnoj Gori slavio Novu godinu i mene, ja sam morala doći u Crnu Goru gdje su oni imali naravno svojih komičara, jeli, Božju ti vjeru, i oni su morali prihvatiti ne samo moj jedan nastup te večeri na Staru godinu, nego je Tito želio da ostanem još i drugi dan, i kad sam mu opet nastupila, pjevala sam mu Mariju. I tražila si honorar za drugi dan. Inače si rekao da nećeš nastupati. Malo ga je izvanjivala. Ali sam se priredila, imala sam izvanredan glas. Nešto malo manje sluha. Glas sam imala savršen. To je visoki C, lebdio dugo. I ja sam se priredila sa nekim napjevima Marije Kalas. Čula sam da se on bavi ozbiljnom muzikom, po druženju sa Zinkom Kunc, bi to moglo biti vjerojatno. I ja sam to drugu večer za njega puna crvenih ruža pjevala te napjeve. Klavir je svirao jedno, ja sam pjevala drugo, ali glas se orio i bacala sam u ruže. On je bio oduševljen, morala sam doći da me poljubi. Sad dalje je Jovanka bila ljubomorna mjesta, ali on me zaista tako srdačno pozdravio. Što sam mogla? Zvao me, ako nisam se vadila, sam bolesna da ne mogu. Dolazili su oni motoristi u crnim kožnatim odijelima po mene, pa su rekli, nemojte nikakvu bolest izmišljati. Tito je u Belju, izvolite na put i izvolite za Tita igrati. I ja sam se tako dosta mučila, jer je teško bilo igrati za toga strašnoga diktatora, strašnoga, ljudi su se bojali pogledati mu one njegove plave oči, a kamoli njemu nešto reći ili s njim još gore voditi neki dijalog. Ja sam imala kod njega, ne znam zašto tako, ja ne znam zašto, nisam nikad bila u partiji. Nisam se nikada eksponirala kao velika ljubiteljica Jugoslavije. Znalo se o mojoj prošlosti i to mi se je gledalo kroz prste, jer je Zagorec bio, eto tako, zahtjevan da mu se ja pojavljujem. I pojavila sam se zadnji put, je imao jednu nogu već, teško bolesnu, umotanu na stolici, ostavljen od Jovanke sa neka dva pudla koja su se motala oko njega, a prije toga su oba dva pudla Cigoja tako raščupali i napali da ih je on nogatao i terao pred Titom, a ja sam kao profesionalka lukavo cijelo popodne vježbala sa ta dva psa da me upoznaju, i kad sam se pojavila mahali su rekom i sjedili kraj mene, a Tito je rekao, vidite, nju neće. Ali sad morate pisati svoje kuće, što sam pisati. To su već poglavlja iz novine. To su male uspomene, a imam ja tih susreta sa našim 45-godišnjim Bogom i Batinom dosta dugo. Dosta dugo. Nova knjiga. Nema honorara nije bilo, samo slava. Honorar je bio prvi, taj je nas bio poslan u posebnoj koru.
vašem dolasku. Kao što sam rekao, knjiga je ovdje za vas. Gospođa Neda je... Bilo bi dobro s njim da pojete intervju. A to ti možeš, ti si dobar s njim. Mogu vas pozdraviti u ime Nele, koji su moji Nele, moje supruge, moje i redovi ko čitam. Hoćete mi to preslimiti? To vam se čuje, da? Ima u sebi dvije sonde veoma ozbiljne. Jedna je njen sentiment prema svome djetinjstvu i prvi stotinu stranica je jedna izvrsna knjiga za adolescente. Priča iz djetinjstva. I druga sonda, to je njezin duboki politički angažman. I po tome angažmanu jako mi mnogo slični Držića. Držić je komediograf u svim svojim uvjetima. Ali kad piše medicinsko pismo, svidilo se to nekome, on je vrhunski političar. Recite mi, što je s vama, što s vama ima novi izdajte li vi kakvu knjigu novu ili nešto? Skoro. Ja sam završio roman Svetinku kao treću knjigu ovih pripovjedaka koje će se zvati Sebastijano i priče, bit će ih tri. I samo je pitanje moje odluke kad treba to da iziđe iz tiska. Ja to zadržavam jer mislim da je dovoljno da na tržištu postoje dvije knjige koje se još odlično prodaju Ambre Kukara i kad se taj interes izgledio, ja ću onda ići sa ovom trećom knjigom Sebastijana Čića Svetinka. Znači vi znate i marketing? Poznato vam je to? Znate kad uletjeti gdje? Moju knjigu niko ne financira. I kad ne bi bilo podrške čitavca, ja od prvoga dana pojavljivanja nikad ne bi dosegao ovu razinu napravlje kao što sam. Zato je ja moram što bi sam ja bila srednja školka, kako sam iz Zadra, vi ste bili profesor, jel ste još u tom profesorskom poslu? Ne, nisam. Zašto? Ne znam, u kojemu ste bili razred? Ja sam bila u kemijskoj školi, vi ste predavali isto. Jesam predavao. Ja sam već samo dok sam bio smanjio svoje radne obaveze prema školi, to je bila najprije polovina, pa onda sam ostao svega na jednoj trećini, a onda sam prirodno šofirao i preselio se u književnike, kad su mi prihodi od književnosti bila dovoljna za zapošljavanje. Hvala vam puno. I vama hvala lijepo. Je li uveseljavala i vas na nekakvu probu? Da, da, znala. Ne, zapravo, bila je dosta tipa kad se nije bila nešto. Više je to pokazivala na sceni. Pa nije. Razmišljala nešto. Ali bila mi je kao kolega vrlo draga. Vrlo draga na tebi. Hvala vam. Molim. Idemo. I kako sam se s njima 35 godina družila, već nisam znala jesam li Marica, Ikača ili Nela. Često su me ljudi tako zvali i pisali mi o tim imenima i zaista su ti likovi živjeli i proživjeli sa mnom s uje strane. Moja kad je došla u zbornicu, odmah rekla, ja sam sestra Delega. Koga su se probijale pute moga? Ne znam što je s njom, ali ona je nije u Rijeci. Ona je u Rijeci i mi se viđamo.
Sinja je dobra korekcija. Dobra je, dobra je osoba. Ide kuće, pa vidite, što su kad je ti da malo.